Evo, dragi učenici i učitelji, okupili smo se jutros na ovom susretu dan prije jednog dana koji inače ujedini čitavu Hrvatsku. To je dan kada se svi sjećamo žrtve grada Vukovara, žrtve zapravo čitave Hrvatske, žrtve naše županije, žrtve našeg grada, a pogotovo žrtve naše djece grada Slavonskog Broda. Dakle, svim palima za slobodu u Domovinskom ratu, neka je vječna hvala i slava. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar izniti zdravo? Ne ima leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Sjeti se Vukovara. Herojski grade, nismo te zaboravili.